tim izmjenama i dopunama zakona predviđa se utvrditi radno vrijeme u trgovinama i to na način da se postigne balans između poslovnog i privatnog života uvažavajući sve specifičnosti gospodarstva. Prijedlog u okviru ovih izmjena i dopuna zakona o trgovini je da fond radnih sati od ponedjeljka do subote bude 90, te da se, kada govorimo o radnim nedjeljama, da 16 nedjelja bude radnih, a sve uvažavajući to da smo zapravo turistička zemlja. Tu se planira napraviti određeni broj iznimaka i ono što je zapravo poanta ovog zakona je omogućiti ljudima da nedjelju provedu sa svojom obitelji. Ministar Piletić je rekao da će taj rad nedjeljom biti plaćen 50% više. Kao što sam rekao, zakon ide u prvo čitanje. Saslušat ćemo također u ovom procesu što svi imaju za reći i onda ćemo u konačnici donositi odluku kakav će taj zakon, konačni zakon biti. Važna odluka da se uredba o visini naknade za korištenje voda, da se primjena ta uredbe odgodi za godinu dana, što znači da bude 1.1.2024. godine. To smo napravili kako bi poslali poruku svima koji su namjeravali podići cijenu vode građanima da to ne čine i da to od toga odustanu, jer nema nikakvog razloga za to. Naime, Vlada je u okviru svog jesenskog paketa mjera osigurala da cijena električne energije za sve vodovode u našoj zemlji ostane na istoj razini, upravo kako ne bi došlo do poskupljenja vode, i činimo sve da u ovoj krizi naši građani što manje osjete udar te krize na svoje kućne budžete, štitimo kupovnu moć naših stanovnika i mislim da bi to trebali činiti svi čelnici lokalne i područne samouprave.